Dragi moji dobri ljudi, dobrodošli ovu srijedu na moj YouTube kanal. Evo me u Poreču i nisam odoljela jednostavno da vam ne pokažem ovu divotu. I za mene i da vam ne ispričam što mi se danas dogodilo, ne bi li vam pokazala koliko je silno važno da usprkos nekih stvari koje će vam govoriti um, ipak poslušate svoje srce i koje sve dobrobiti od toga možete dobiti. Naime, jutros odem u hotelu na doručak i sjedim nevjerojatno dugo. I mislim si, pa već bi vrijeme bilo da odem i onda, ma ne, idem još pročitati ovo, idem pogledati ovo, sjedim uz more, tako mi je lijepo. Međutim, ono, jedan dio mene, ma čekaj, pa znaš koliko je već sati, bilo bi red da se makneš, ali neki drugi dio mene govori, ne, ostani, ajde, kad imaš priliku doručkovati uz more. I tako ja sjedim tamo, ne mrdam i uživam. A moram vam reći da sam prije nekog vremena poslala gore višim instancama želju da bih voljela svim onim ljudima koji su me zadužili u životu imati priliku i osobno reći hvala. I u tom času na doručak dolazi slavni Đelo Hadžiselimović. Svima vama koji možda ne znate o kome je riječ, dakle, Đelo Hadžiselimović je legenda Hrvatske televizije. Dakle, ako ste bilo kada gledali bilo kakav dokumentarac koji vam se silno dopao, uvijek je završavao sa odabrao Đelo Hadžiselimović. Dakle, postojale su majice i postoji dan danas koji su ljudi nosili sa natpisima i mene je odabrao Đelo Hadžiselimović. Međutim, ono što ljudi ne znaju, mene je doista odabrao Đelo Hadžiselimović i nisam nikad imala priliku da mu to osobno kažem. Dakle, ulazi Đelo Hadžiselimović. Ja, ne našminkana, ne uređena, svakako se dižem i zahvalim se čovjeku koji mi je promijenio život i dobijem priliku da mi on ispriča svoju priču. Naime, u vrijeme dok sam ja samo pjevačica, imala sam pjesmu Mala ptica nebeska koju je 90. recimo 3. četvrte, tako negdje, znala čitava zemlja, zaista to je bio ono nevjerojatan hit. Došao je poziv s Hrvatske televizije da postanem televizijska voditeljica emisije koja se zove Hugo. Jel? I na, u procesu svega toga mi je tadašnji urednik Velimir Bože dragi, kako sam zablokirala Đuretić rekao da je zapravo Đelo bio taj koji koji me predložio. I sad mi Đelo ispriča priču da je u to vrijeme bio u Francuskoj i da je gledao Hugo show koji je tada silno popularan u Francuskoj i taj Hugo je tamo vodila djevojka koja neodoljivo podsjeća na mene fizički. I kad je to vidio, vratio se u Hrvatsku i rekao, imamo voditeljicu, zovite Ivanu Plehinger. Dakle, vidiš kako ništa nije slučajno. Taj čovjek je bio tamo, vidio je tu ženu, ona ga je podsjetila na mene. Zovu me s televizije, dakle, Bruna je, su dobili na telefon, ja se vraćam doma i Bruno mi kaže, e, zvali su te s televizije da vodiš neku emisiju. I ja velim, ja, televizija, pa ja to nikad nisam radila. Tad je meni Bruno mora reći, čekaj čovječe, pa ti ćeš biti savršena za to. Dakle, meni je to toliko bilo ono, van pameti da nešto tako radim. Cijela ta priča moj je život katapultirala u nekom totalno drugačijem smjeru. Samo vam hoću reći to da sam ja tada slušala svoj um, digla bih se i otišla bez doručka i ne bi imala priliku tom fantastičnom čovjeku reći hvala. Pošto nisam slušala um, slušala sam srce, ostala sam tamo i neizmjerno sam zahvalna na toj prilici divnoj. Prije neki dan na jednom divnom seminaru došla mi je ideja da odlučujem svoj život shvaćati srcem, a ne umom. I to je to što vam od srca preporučujem. Kako uvijek uživamo svi komentirati ispod ovog moga, ispod svih tih mojih videa, molim vas ovaj puta, zanima me čuti kada ste na takav način slušali srce, a ne um. I koje vam je to dobro biti donijelo u životu? Nek se čuda množe, živite baš na takav način. To vam želim i vjerujem da svi oni koji su ovdje na ovom kanalu itekako dobro znaju raditi baš to. I zbog toga mi je neizmjerno veselje dijeliti svoje vrijeme s vama.
Dragi moji, šaljem vam puno ljubavi iz ovog predivnog Poreča i želim vam da shvatite, ako već do sada niste, da je uvijek samo dobro ispred svih nas. Uvijek. Vjeruj u to i život će ti biti toliko ljepši. Grlim vas sve i pozdravljam i vidimo se i iduće srijede. Bok svima.